Maloljetnik s područja Brodsko-posavske županije uspio je provaliti u sustav jednog od najvećih telekomunikacijskih operatera. Zvuči nemoguće, no prema svim tragovima do kojih je policija došla, dogodilo se upravo to. Već drugi dan provodimo intenzivno kriminalističko istraživanje nad jednom maloljetnom osobom koja ima prebivalište na području županije Brodsko-posavske, a zbog sumnje da je počinila kazneno djelo oštećenje računalnih podataka i zlouporaba naprava na štetu trgovačkog društva A1 Hrvatska. Detalje istrage iz policije danas nisu željeli iznositi jer kažu radi se o maloljetnoj osobi. Jedno je sigurno, počinitelj je vrlo vjerojatno upravo on. Te će u kasnijim danima, nakon što kriminalističko istraživanje bude dovršeno, biti podnesena i odgovarajuća kaznena prijava državnom odvjetniku za mladež. Po svemu sudeći, cijeli posao ipak nije odradio sam jer, kako je pokazala istraga, imao je i pomoć. U svojstvu pomagača dovodi se još jedna osoba koja nije iz Republike Hrvatske, te je u ovom trenutku u tijeku utvrđivanje identiteta te osobe. Vijest da je maloljetnik uspio hakirati A1 odjeknula je Slavonskim Brodom. Čuli smo, da. Što kažete na to? Pa ne znam šta da vam kažem, eto, obogatio se. Mislite li da je lako provaliti u velike sustave? Što mislite o tome? Pa mislim da nije. Kažem, treba biti. Možda njemu je bilo, ali evo ja osobno mislim da nije tako, da svaka mu čast. Pametan je. A čim je ušao u to? Jel će je od nekoga? Da, što vi mislite? Kazniti ili raditi? Ne treba ga kazniti. Mladi još uvijek. Maloljetnik je navodno kompromitirao osobne podatke do čak 200.000 korisnika mreže. Od vlasnika je tražio otkupnine od čak 500.000 dolara u kriptovalutama. Bez obzira što je riječ o maloljetniku, očekuje ga kazna. Odgovornost je maloljetne osobe, ne roditelja. Dakle, svaka osoba u Hrvatskoj starija od 14 godina sama odgovara za svoje postupke. Što je s korisnicima telekomunikacijske mreže? Već je nekoliko puta, čini mi se, i navedeno trgovačko društvo komuniciralo prema javnosti da se radi o takvom setu podataka koji vjerovatno neće dovesti do toga da ti podaci budu zloupotrebljeni. Tako da policija ni do sada nije zaprimila nikakvu dojavu ili prijavu bilo kojeg korisnika navedene telekom kompanije iz kojih bi proizašlo da bi podaci bili na bilo koji način zloupotrebljeni, odnosno da bi nastupila nekakva konkretna šteta za osobe čiji su podaci iscurili u javnost. Hakerski napadi u Hrvatskoj sve su češći. Prema policijskoj statistici, u prošloj godini u odnosu na 2020. bilježe čak 25% više kibernetičkih napada.